Dobar vam dan, poštovani gledatelji i prijatelji duha ekumenizma i međureligijskog dijaloga. Dobrodošli u Ekumenu. Moderna Europa izgrađena je na kulturalnoj različitosti koja uključuje religijsku raznolikost, multikonfesionalnost i toleranciju. Hrvatska je sekularna zemlja s brojnim konfesijama u kojoj dominira većinska katolička crkva. A hoće li ulaskom u Europsku uniju, koju obilježava sekularni duh, u našem društvu doći do sudara tradicionalnog i postmodernog? Stoga je tema Ekumene vjerske zajednice pred izazovima Europske unije u kojoj će raspravljati naši gosti. Dakle, koje pozdravljam, kršćanski teolog i etičar Petar Kuzmić. Dobar vam dan, dobrodošli profesore. Hvala na pozivu. S druge strane, katolički publicist i poznati naš bibličar Adalbert Rebić. Profesore, dobrodošli ovoga puta. Dobrodošli, hvala lijepa. U toku emisije očekujem i uključenje Milana Polića, člana Protagore, dakle udruge koja promiče ateistički svjetonazor. Evo, kao što sam i rekao, poštovani gosti, tema je, dakle, u vjerske zajednice pred izazovima Europske unije. Profesor, naglasio sam, dakle, sudar sekularnosti i tradicionalnoga koje će i kako će se ono odražavati na demokratizaciju našega društva koje je, ja sam rekao ovdje, i apsolutno religijski konfesionalno opredjeljeno. Evo, imate riječ. Pa ne vidim u tome nikakve proturječnosti. Jer ako pretpostavimo da je neka država sekularna, to ne znači da je sve pučanstvo sekularno, nego to znači da ta država nastupa prema svim građanima jednako. To jest poštuje osnovna ljudska prava, poštuje slobodu na religiju, na vjeru, na vjeroispovijest svih svojih građana. Jer to upravo znači sekularnost. Sekularnost znači poštivanje ljudskih prava. To ne znači da sad u toj državi koja se izjasnila kao sekularna netko ima veća prava nego drugi. Pa niti onaj koji je ateist ili agnostik nema veća prava nego što ima katolik. Nego sekularna znači da se u toj državi, u toj zemlji poštuju svi građani bez obzira na njihovu vjersku opredjeljenost, bez obzira na njihovo etničko podrijetlo, bez obzira na njihovo rasno podrijetlo. Dakle, sve ljude sekularna država tretira jednako. Svima priznaje njihova osnovna ljudska prava i nitko ta njihova osnovna ljudska prava ne smije povrijediti. Dapače, ove godine u Luksemburgu je Vijeće Europe, ovaj odsjek za inozemne poslove, izdalo novi dokument smjernice o promicanju i zaštiti religije i vjerovanja svih građana Europske zajednice. I to je vrlo vrijedan dokument. On je 24. lipnja izglasan prije par dana i vrijedno je taj dokument pročitati. Dakle, mi idemo u jednu zajednicu u kojoj nam se jamče prava i nama katolicima, kao i drugim manjinskim crkvama. Dobro, ovdje su apsolutno većina. Naravno, profesore, ja želim malo liberalniji pristup po ovome, kao što i vi to i javno govorite. Pa ne može biti liberalniji od ovoga što je profesor Rebić upravo rekao. Dobro, ali da vidimo kako vi ipak vidite to viđenje koegzistencije, dakle, sekularnog i religijskog u Europskoj uniji. Zapravo to je ključno pitanje, čini mi se, u našoj temi. Gledajte, stvar u Europskoj uniji i kad je pitanje religioznosti i kad je pitanje sekularizacije nije jednoznačna. Europa više nije najkršćanski kontinent kao što se nekada držalo, jer je danas Južna Amerika, recimo, pa i Sjeverna Amerika, pa Afrika južno od Sahare i dijelovi Azije su danas, barem što se vjere i prakse tiče i kršćanstva, i vitalniji. A to je posljedica sekularizacije koja je nekako išla paralelno sa modernizacijom, a u Europi moramo dodati jak utjecaj prosvjetiteljstva, koji je pojednostavljeno rečeno detronizirao Boga
i na njegovo mjesto stavio razum, dakle, inzistiranje na racionalnosti. Međutim, se posljednjih desetljeća to mijenja. Postoji nekoliko studija koje pokazuju da Europa zapravo nije toliko sekularna kao što se mislilo. Jel? Jer vi imate druge oblike religioznosti. Imate jedan fenomen, sociolozi religije govore o tome, o vjerovanju bez pripadanja, recimo u Britaniji naročito, a u nekim zemljama imate pripadanje, recimo Finska, državna luteranska crkva, ali bez vjerovanja. Tamo je vrlo visoki stupanj sekularizacije. Međutim, je u taj prostor sada ušlo mnogo drugih i istočnjačkih religija i pokreta obnove unutar tradicionalnih crkava, to je i kod nas vidljivo. Tako da je stanje veoma fluidno. Više se ne može govoriti o sukobu sekularizacije i religioznosti. Tako je, to sam upravo ja htio primijetiti. Nema protivbe. Jer sekularno je široki pojam. On obuhvaća sve religije, vjerovanja, nevjerovanja i tako dalje. Sekularno znači tolerirati i jamčiti svima njima jednaka prava. To je sekularno. To znači ne opredeljuje se ni za jednu od njih kao povlaštenu u društvu. Nego sve su pred društvom jednakopravne. Znači nijedna ne može ni manjinska. Ne dominira. Nema hegemonije jedne religije. Tako je. Evo, poslušat ćemo sada izjavu Paula Van Dorena, šefa delegacije Europske komisije u Hrvatskoj, koji je nedavno na otvaranju Islamskog centra u Rijeci kazao o važnosti dijaloga među vjerskim zajednicama i društva u Europskoj uniji. Pa ćemo nastaviti diskusiju. I would like to point to the importance which the European Union attaches to the dialogue with churches, religious associations and communities, as well as philosophical and non-confessional organizations. U tom kontekstu volio bih istaknuti važnost koju Europska unija daje konstantnom dijalogu sa crkvama, vjerskim organizacijama i zajednicama, kao i filozofskim i nevjerskim organizacijama. In practice, a regular dialogue with religions, churches and communities of convictions has been maintained over the years. Redoviti dijalog s vjerama, crkvama i vjerskim zajednicama zadržan je tijekom godina. The European Union considers these dialogues as an important instrument of participatory democracy. Europska unija smatra te dijaloge važnim instrumentima sudioničke demokracije. Evo, izravno se uključuje u emisiju najavljeni profesor Milan Polić, kojemu želim dobar dan i dobrodošli se Ekumenu. Poštovanje profesora. Dobar dan vama, dobar dan vašim gostima i gledateljima. Hvala vam lijepa, profesore. Vi ste član Protagore, dakle udruga koja promiče i religiozne osobe, je li tako? Odnosno, brani prava i religioznih osoba. Dakle, mi ne zagovaramo, da velim tako, nikakav antiteizam, nikakvu kontrareligioznost ili nešto slično. Dobro, profesore, hvala lijepa. Evo, pa dok smo razgovarali, u pripremi smo nekoliko točaka naznačili gdje se vi izravno uključujete telefonski u raspravu. Dakle, vaše viđenje, doprinosa ili prepreka vjerskih zajednica na putu Hrvatske u Europsku uniju. Kako ga vi ocjenjujete? Pa evo ovako, što se tiče ulaska u Europsku uniju, ne očekujem da će to donijeti išta ovako spektakularno na bilo kojem području, pa tako i glede položaja vjerskih zajednica, odnosno nas i religioznih građana. No, neke pomake, mislim, ipak treba očekivati. Naime, odnosi država i vjerskih zajednica, to je već gospodin Kuzmić rekao, u Europi su bitno različiti. Na primjer, od Francuske, gdje je svako iskazivanje religijske pripadnosti ili isticanje religijskih simbola u javnim ustanovama zabranjeno i gdje crkveni prostori zbog slabe posjećenosti sve češće budu prenamijenjeni od bogomolja za neke svjetovne potrebe, pa recimo do Irske i Poljske, gdje je sprega katoličke crkve i države još uvijek zamjetna. U Europskoj uniji ipak je prosječno utjecaj crkvenih struktura i klerikalizam znatno umjereniji nego u Hrvatskoj.
Drugim riječima, za sve veze koje još uvijek postoje između crkava i država, sekularnost se na prostoru Europske unije više poštuje i dosljednije primjenjuje nego u nas. Pa i religiozni političari odbijaju i samu pomisao o miješanju crkvenih struktura u državne poslove, što kod nas baš i nije slučaj. Slijedom toga očekujem da će se ulaskom u Europsku uniju i Hrvatska početi ponašati dosljednije svom ustavnom sekularnom uređenju, a to znači da će prestati prebrojavanja po religijskoj osnovi s ciljem da se u ime navodne religijske većine nameću politička rješenja koja u normalnoj političkoj proceduri ne mogu dobiti većinsku podršku. Sva relevantna znanstvena istraživanja naime pokazuju da se mnogi pripadnici, posebno najveće religijske zajednice, u mnogim pitanjima ne slažu s crkvenom hijerarhijom i ne žive u skladu sa zahtjevima koje im se upućuju s oltara. Osim toga, svaka je većina samo relativna i privremena, pa netko ko danas pripada većinskoj skupini, već sutra se može po nekom drugom pitanju možda naći u manjini. Zbog toga, evo samo da završim kratko, zbog toga ulaskom u Europsku uniju vjerojatno će se kod nas postupno osnažiti sekularizam. Evo malo prije je spomenuto da u nekim državama sekularizam je vrlo snažan, bez obzira što se ljudi izjašnjavaju na određen način, a s njime se će, očekujem, popraviti položaj pripadnika manjinskih vjerskih zajednica i nas i religioznih građana, kojih je sve više. To je pokazao čak i onaj strašno loše napravljen popis kada je bio sada nacionalni, i koji su sve manje spremni podnositi tu religioznu diskriminaciju. Uostalom, samo kao sekularna država može jednako biti država svih svojih građana i zaštititi ih od diskriminacije po religijskoj osnovi. Zato je i nastala sekularna država. Samo kao sekularna može biti temelj zdravih društvenih odnosa i demokracije. Evo još samo rečenica. Spoznaja o tome postoji već krajem 18. stoljeća i zapisana je u prvom amandmanu na prvi ustav u svijetu, a to je onaj Sjedinjenih Američkih Država. Pa evo, ja očekujem da to u novim političkim okolnostima, kad uđemo u Europu, prihvate i oni koji se u nas bave politikom. Hvala vam lijepa, profesore, što ste se uključili u emisiju, na vašem komentaru i doprinos ovoj emisiji. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Poštovanje. Profesor Rebiću, izvolite. Ja bih rekao varietas delectat. Raznolikost veseli. Vjerujem da će Hrvatska svojim posebnostima doprinijeti bogatstvu Europske unije. Europska unija nije zajednica isto značnih država niti po vjeroispovijesti, niti po kulturi, niti po mentalitetu. To je zajednica vrlo različitih, raznolikih pojedinih nacionalnih država, od jedne Francuske pa do jedne Italije sa Tirolom, na primjer, ili Austrije sa Štajerskom, gdje imate još uvijek vrlo tradicionalni ambijent i tradicionalni mentalitet, vrlo katolički mentalitet, pa i Poljska velikim dijelom i Malta. To su sve različite. Tako će i Hrvatska doprinijeti bogatstvu. Očekuje poboljšanje čak, dakle ovi koji imaju drugačiji svjetonazor, ateisti, da će se deklerikalizirati dio utjecaja većinske crkve na politiku. Mislim da što ali ja vas htio ipak upozoriti, pa nitko kod nas ne progoni ove koji ne vjeruju. Ja nisam još čuo da bi neki katolik išao progoniti one koji ne vjeruju ili koji se priznaju agnosticima ili ateistom. To je već kod nas usvojeno. Mi smo već u tom pogledu u neku ruku sekularna država. Je li to stoji, slažete se, profesore? Ja mislim da se situacija nešto popravlja, ali profesore, moramo priznati da je prije nekoliko godina teško bilo biti javni, deklarirani ateist. Ali sad govorimo o sadašnjosti. Sad se nešto mijenja na bolje. Govorimo o sadašnjosti. To je jedan proces, to će potrajati, ali znam da su se pojavljivali napadi na ateiste kao da su to neke vrste defektni ljudi, kao da svatko mora biti religiozan na ovaj ili onaj način. Ali to je bila reakcija zapravo protiv nametnutog ateizma u ime ideologije.
Treba afirmirati ljudsku slobodu i dostojanstvo svakog čovjeka. Tako, i treba se naučiti bio on demokraciji. budist, ateist, vjernik ove ili one vrste. Ja mislim, zrela društva, zrele demokracije se prepoznaju upravo u tome. Dobro. Ali i u tome da date pravo svakome da kaže svoje mišljenje. Svakako, to je to. svakako. Sloboda govora je dio toga. Dobro, hvala lijepa. Pogledat ćemo što su kazali čelnici vjerskih zajednica o ovoj temi